proleće, poštovani gledatelji, ovo je rezime. Oko mjesec dana Bosna i Hercegovina ima do novog izvješća Europske komisije, manje od dva mjeseca do konačne odluke Europskog vijeća o otvaranju pregovora. Reformskih zakona već mjesecima nema, ali ima pritisaka međunarodne zajednice da se poboljša integritet izbornog procesa. Nakon višemjesečnog zastoja, vladajuća koalicija sjela za isti stol. Otvorene brojne teme, uglavnom one oko kojih nema suglasnosti, poput izbornog zakona i Ustavnog suda. Je li o njima razgovarano ili su dogovorene, još je nepoznanica. Što možemo očekivati u narednom razdoblju, analiziramo u večerašnjoj emisiji na našoj Skype vezi akademik Slavo Kukić. Dobro večer i hvala što govorite za Federalnu televiziju. Dobro večer vama, dobro večer gledateljima Federalne televizije. Gospodine Kukiću, izborna reforma ponovno je aktualizirana u javnom prostoru nakon što je krajem prošle godine Kristijan Šmit najavio nametanje tehničkih izmjena izbornog zakona. Ono najsvježije, stranke Trojke jučer su sazvale sastanak oko izmjena Ustava Bosne i Hercegovine kako bi se implementirale presude Europskog suda za ljudska prava. Oporba se nije odazvala na taj sastanak. Kako na to gledate? Pravo oporbe, da se razumijemo, ona će učiniti sve da vlast prikaže nesposobnijom nego što ona stvarno jeste, kao što će vlast učiniti sve da prikaže da svojim rezultatima dadne veće značenje no što oni stvarno znači. No kada je u pitanju izborni zakon, znate, vi u Bosni i Hercegovini imate dvije krajnosti. Jedna krajnost polazi od toga da zapravo treba u potpunosti primijeniti građanski princip i da u primijenjenom građanskom principu su po defaultu primijenjena i prava etničkih kolektiviteta. Drugi polaze od toga da zapravo u prvom planu moraju biti prava etničkih kolektiviteta, onda je tu negdje triju etničkih kolektiviteta, da? A onda tu negdje treba smjestiti sve ostale, uključujući i bosansko-hercegovačke građane. Ja mislim da niti jedan od tih krajnjih rješenja, tih krajnosti nije dobro. U svakom slučaju, ja zastupam tezu da je bosansko-hercegovački čovjek i njegovo pravo na život iznad prava svih tih iracionalnih prava etničkih i drugih kolektiviteta u Bosni i Hercegovini. Nema sretnih Hrvata, Bošnjaka, Srba, ako čovjek bosansko-hercegovački nije sretan, jer on čini te kolektivitete. Ali isto tako, mi moramo znati da je bosansko-hercegovačko društvo, da tako kažem, društvo sui generis, da je to društvo u zadnjih 30 godina obilježio među inim i jedan krvavi rat. I da je taj rat, kakav god predznak mi davali, među inim vođen i zbog prava kolektiviteta. Pa prema tome, mislim da taj izborni zakon mora voditi računa o interesima kolektiviteta. Dakle, mora se građanski princip pretpostaviti kao važni, ali se ne smiju zaboraviti prava triju dominantnih bosansko-hercegovačkih kolektiviteta. Ja mislim da u ovom momentu zapravo je gospodin Šmit najbliže ovom rješenju, iako, hajde, ne treba žuriti sa ocjenama. Ja sam osobno očekivao da ću njegovo rješenje tih promjena već vidjeti. Istina jeste, on je sam govorio o promjenama koje su tehničke naravi, koje trebaju onemogućiti krađu. Da, upućen je nekakav takav sličan prijedlog u parlamentarnu proceduru, pa vjerovatno zbog toga i Šmit još malo čeka. Ali evo, činjenica je, kao što ste i sami rekli, da je izborno pitanje veoma kompleksno u Bosni i Hercegovini. Zbog toga imamo tolike presude Europskog suda za ljudska prava, a i godinama se o tome priča. Ali također je činjenica da izmjena Ustava nema bez dvotrećinske većine. Kako onda tumačiti da oporba odbija o tome razgovarati, a svoju politiku temelje na tome da treba ukinuti svaku diskriminaciju? Ah,
Pa opet kažem, dakle, temeljno pitanje je kad bi političari vodili računa o tome šta je interes bosansko-hercegovačkog čovjeka, to šta što mi proživljavamo u zadnjih 30 godina ne bi proživljavali. Ali njih zanima isključivo kako će se održati u vlasti, kako će sami zajahati u sedlo vlasti i kako će se u tom sedlu što duže zadržati. Dakle, interes čovjeka je potpuno marginalan interes u čitavoj toj borbi, u čitavoj toj borbi za vlast. Jasno. Kad je u pitanju izborni zakon, a i promjene Ustava po sebi su teško pitanje i vrlo teško je u ovom momentu, dakle, svega nekih 9 mjeseci pred izbore, govoriti o tome kako treba promijeniti Ustav. Ja ne mislim da je to pravi put, bez obzira ko na tom putu istrajava. Očito je Dragan Čović potpomognut Miloradom Dodikom pritisnio lidere trojke da idu putem koji je naprosto po sebi vrlo nevjerojatan. Sada se može postaviti pitanje zašto. Ja osobno mislim da ni Čović ni Dodik nisu zainteresirani za bilo kakve promjene izbornog zakona. I onda nameću ona pitanja koja se ne mogu riješiti. I oni su svjesni toga. Ovih dana je u jednoj TV raspravi, možda i na federalnoj televiziji, ne znam, ali jedan od sugovornika, da, na federalnoj televiziji, jedan od sugovornika, potpredsjednik HDZ-a, bio vrlo eksplicitan. I kaže, pa slušajte, zašto bi mi uopće pravili bilo kakve tehničke promjene izbornog zakona. Pa to je posao izborne komisije. Neka oni kontroliraju, a mi iskustvo s dometima izborne komisije imamo, i to ne samo na jednim izborima, nego na izborima od 95. godine do sada. Ta izjava čovjeka, dakle, HDZ-a govori o tome zapravo kako njima nije niti do kakvih promjena, jer ova rješenja u izbornom zakonu im garantiraju da mogu ponovo preko izbornog inženjeringa zadržati se na vlasti. Svaka promjena po sebi je naprosto, da tako kažem, uvod u mnoge nejasnoće, pa i ishode šta se može od toga dogoditi. Razgovarat ćemo svakako i o HDZ-ovom prijedlogu i o njihovom stavu koji je sasvim jasan. Ali evo još samo kratko da prokomentiramo. Kada kažete to da će političari uraditi sve da ostanu na vlasti, možemo li u tom kontekstu promatrati ovo da je došlo nekako do zamjene uloga kad su bili neumski pregovori o izmjenama izbornog zakona, a SDP i naša stranka su odbili sudjelovati, a sad na isti taj način na njihov poziv ne dolaze druge stranke opozicije? Dobro, to samo potvrđuje ovo što sam prethodno govorio. Dakle, prvo da se razumijemo, ja sam čovjek lijeve političke provenijencije. I ako ću nekoga podržati, prvo ću podržati SDP, iako SDP ide prema stranci političkog centra, a ja sam klasični ljevičar. Međutim, to samo govori u prilog tome da zapravo svima onima koji su u opoziciji u tom momentu nije niti do kakvih rješenja. To što je bilo u Neumu, bilo je blizu rješenja, iako ja mislim da su neka od tih rješenja bila takva da je dobro da nisu usvojena, jer bi posljedice morali trpjeti relativno dugo, da tako kažem. Sve ostalo je potpuno isto. Onaj koji je u opoziciji neće doći, onaj koji je na vlasti moli, dok se priča promijeni, mijenja se i odnos prema participaciji u razgovorima o budućnosti Bosne i Hercegovine.
Da, hajde da sada malo prokomentiramo HDZ-ov prijedlog izmjene izbornog zakona. Izašli su prošli tjedan s njim. Nije on mnogo drugačiji od njihovih prethodnih prijedloga. U najkraćem, član predsjedništva iz reda hrvatskog naroda koji dobije najviše glasova u federaciji mora dobiti najviše glasova i najmanje u jednom od pet kantona gdje u određenom procentu žive Hrvati. Kakav je ovaj prijedlog i očekuje li HDZ uopće da može dobiti potporu kada svih prethodnih godina nisu uspjeli naći potporu za slične prijedloge? Kad bi taj prijedlog prošao, to bi bilo višestruko destruirajuće rješenje. Mi po postojećem ustavu i zakonu imamo diskriminaciju značajnog dijela bosansko-hercegovačkih građana, da to sada ne obrazlažem, puno puta je to elaborirano. Tim HDZ-ovim rješenjem bi se dodatno destruirala Bosna i Hercegovina kao društvo, a i kao država. Kao društvo, jer bi Hrvati dodatno bili diskriminirani od onih koji tobože rade u ime njih. Jer po tom rješenju zapravo nisi li dobio u Grudama, Širokom Brijegu, Posušju, ne vrijediti da si dobio sve moguće glasove u Tuzli, Banja Luci, Sarajevu i tako dalje, iako je odnos tih glasova poprilično drugačiji no što se ima običaj u dnevnoj komunikaciji prikazivati. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija, to bi doista značilo uvođenje na mala vrata trećeg entiteta. Ne mora on imati teritorijalni kontinuitet, ne mora, niti je Čoviću to potrebno. Šta će mu teritorijalni kontinuitet? Njemu treba rješenje koje jamči, da tako kažem, vječnost i njemu i HDZ-u, posebice njemu. U ostalom, da je on prije svega u igri, pokazuje i detalj da ovaj put nisu istrajavali na načinu formiranja doma naroda. Iako se presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine odnosi na način biranja doma naroda, nego je u prvom planu izbor člana predsjedništva. Iako presuda Ustavnog suda nema veze sa članom predsjedništva. Prema tome, njemu je kako da osigura sebe, kako da osigura svoj imunitet i kako da izmigolji, da tako kažem, od dosega pravne države koja mu visi za vratom i samo se čeka, da tako kažem, da padne njegova politička moć i da mu ta pravna država počne ispostavljati račune kao što je sada ispostavila Fadlu Novaliću. A očekujete li da će dobiti ovaj prijedlog potporu partnera iz Federacije? Iz Republike Srpske znamo da već ima. Ja ne vjerujem u to. Dakle, ako bi silovali rješenje da kažu nije za to potrebna promjena Ustava, nego je dovoljna samo promjena izbornog zakona, u tom slučaju je potrebna samo natpolovična većina zastupnika u državnom parlamentu i u tom slučaju oni bi mogli kalkulirati, što se zastupničkog doma tiče, ali bi problem i dalje bio dom naroda. Ako, međutim, se ide na promjenu Ustava, onda to s jedne strane traži dvotrećinsku većinu, a s druge strane ne bi, dakle, promjene izbornog zakona bez promjene Ustava ni svijet tako hladno gledao. Dakle, ostalom, to bi bio put kojeg je Venecijanska komisija sudila, kojeg je nedavno sudila američka administracija. Upravo to. Koji je suprotan potpuno rješenjima Ustava u kojima se decidno kaže da se u izboru članova predsjedništva primjenjuje građanski princip.
Da, upravo kada spominjete osude svijeta i poruke iz američke administracije, američki veleposlanik upozorio je Dragana Čovića da ovaj prijedlog nikako nije dobar jer ne implementira presude Europskog suda za ljudska prava. A ovo je već drugo upozorenje Čoviću da američka administracija u kratkom razdoblju. Očekujete li, postoji li uopće mogućnost da Dragan Čović završi na crnoj američkoj listi? Znate, ja nisam vjernik. Ali ako ima Boga, on bi morao tamo završiti zbog svega onoga što je činio prethodnih 20 godina. Danas tim prije, jer je u dva navrata, i to u relativno kratkom vremenu, po onome kako ja shvaćam stvari, vrlo ozbiljno upozoren da je krajnje vrijeme da reterira. U protivnom bi američka administracija prema njemu mogla primijeniti iste mjere koje je ranije primijenila prema nekim drugim ljudima. Kad se te mjere primijene, onda Bakir Izetbegović najbolje zna šta ti se događa. Dakle, daleko od toga nije ni Dragan Čović. Doduše, on je reagirao u 2-3 navrata nakon toga i rekao je da on ostaje pri svojim stavovima. Pa bit će šta će bit. A šta to znači? To po mom razumijevanju znači da je on poprilično svjestan da crna lista je rješenje koje mu ne fali i da prema tome treba pokazati svoju hrabrost, političku i hrvatsku odanost, pa bit će šta će bit. I da sumiramo nekako ovu priču o izbornom zakonu, HDZ-u nisu prioritet izmjene Ustava, već samo izbornog zakona. Trojka kaže da njima jesu, a stranci inzistiraju na integritetu, odnosno tehničkim izmjenama izbornog procesa. SDA-ov prijedlog tehničkih izmjena već je u procedurima, da izvjesno je da će on sutra pasti na Domu naroda. Šta očekujete, kako će u konačnici ova priča završiti? Hoće li Kristijan Šmit nametnuti izmjene izbornog zakona? Ja moram priznati da nisam gledao to SDA-ovo rješenje tehničkih izmjena izbornog zakona. Moram priznati osim toga da prema SDA-ovim rješenjima imam neku vrstu zazora, pa taman kakva god da jesu. Isto tako znam da u ovom momentu su sve radikalnije izmjene izbornog zakona nerealne i da jedino što je moguće učiniti su tehničke izmjene izbornog zakona. Tu imamo problem sa HDZ-om koji svaki put kaže integritet izbora, da, ali uz cjelovita rješenja koja se tiču interesa Hrvata. Hoću reći, kad se to sve sublimira, ne vjerujem da je bilo kakav dogovor moguć i vrlo sklon sam uvjerenju kako će dođe li do izmjena, tehničkih izmjena izbornog zakona, te izmjene biti rezultat nametanja gospodina Šmita. Prema njegovim rješenjima, i to moram biti iskren, sam nekako najraspoloženiji, jer tamo sjede, hajde, profesionalci koji nisu ni ovako, ni onako nacionalno interesno obojani, pa mi se čini logičnim da od njih se puno više može očekivati jer nemaju drugih interesa, da integritet izbornog procesa zaštite više nego recimo HDZ, SDA, SNSD ili bilo tko drugi. Da, a ukoliko Šmit nametne izmjene izbornog zakona, može li to zemlju dovesti u novu političku krizu s obzirom na to da imamo najave od Milorada Dodika da ukoliko bude novih nametanja, on pravi svoj izborni zakon, nema više razgovora ni o čemu, odcjepljenje i tako dalje? Ja već godinama ponavljam istu tezu koju ću izreći sada. Nikada nisam vjerovao u kako bi Milorad Dodik mogao istrajavati na onome što obeća javnosti. Stotinu puta do sada on je ta obećanja pogazio. On je klasični tip političkog kockara, hazardera,
koji slijedi logiku step by step. Hajde, idemo sad ovim malo zaprijetiti ili idemo sa nekim rješenjem. Ako na to rješenje ostaju gluhi i domaći politički akteri i posebice akteri iz centara svjetske moći, mi ćemo onda ići sljedeći korak pa ćemo vidjeti kako na to reagiraju. On je sada zadržao se na prijetnji, ja neću, ako bude to prepušteno nama, a u sebi zna da ako bude prepušteno nama da promjena u izbornom zakonu neće biti ni tehnički, ni suštinski. Prema tome, dakle, ne treba specijalno strahovati od poteza Milorada Dodika. Zna Milorad Dodik da je koliko god da je prešao crvenu liniju i da mu nema povratka, da je on vrlo blizu i do druge crvene linije, čiji prelazak, znači vrlo puno oštriju intervenciju svjetskih centara moći od intervencija, ono, sistem mrkve i batine koji su primjenjivali do sada, pri čemu je mrkva bila u 98% slučajeva, a batina tek u 2% slučajeva. Neće se od Milorada Dodika ništa dogoditi i neće Bosna i Hercegovina proći nikakvu novu političku krizu kojom se plaše građani, a dio njih, da tako kažem, prisiljava na razmišljanje treba li prije te krize spakirati kofere i otići. Ne trebate, dragi ljudi, ići nikuda. Proći će Bosna i Hercegovina i ove političke barabe i živjet će na način kako je kroz stoljeća živjela, da su ljudi pomagali svoje komšije, bez obzira kako se Bogu mole, kako se etnički opredjeljuju, kojim jezikom kažu da govore i tako dalje, iako govorimo jednim te istim jezikom, ali se nikako ne razumio. Prema tome, dakle, živeće ovaj narod kako je uvijek živio, istina jeste da ti politički kockari koji su nas zadesili zadnjih 30 godina na ispostavljaju puno veću cijenu no što se moglo očekivati, ali ruku na se, nisu ti kockari za sve to odgovorni. Odgovorni smo i mi, jer i na svakim izborima damo zeleno svjetlo. Da, gospodine Kukiću, mnogo je pažnje u javnosti izazvao i sastanak vladajuće koalicije u Bakincima na imanju Milorada Dodika. Na dnevnom redu su uglavnom bile teške političke teme, Ustavni sud, izborni zakon, novac oko kojih nema suglasnosti. Kako gledate na taj sastanak? Je li on nešto više neobičan od ostalih? I stoje li optužbe da trojka prodaje interese države zarad pod krinkom europskog puta? Pa dobro, to je opet odnos oporbe prema vlasti. U ovom slučaju odnos SDA, DF-a prema partijama političke trojke. Ja sam generalno protiv toga da se razgovori o najznačajnijim pitanjima budućnosti zemlje, države i društva vode po koje kakvim krčmama, imanjima i tako dalje. Postoje, dakle, institucije Bosne i Hercegovine, to su skupština, to je bosansko-hercegovačka vlada i tamo bi o tome trebalo razgovarati. Na ovaj način se zapravo i bosansko-hercegovačkim građanima, a i svijetu, šalje poruka koliko ova zemlja ima veze s demokracijom. Jer suština te demokracije jeste da drugi mjesečno trpaju u džepove po 5-7 tisuća maraka, a odluke donose ti neki ibermenšovi, jeli, koji nemaju veze sa tim niti zakonodavnim, niti drugim strukturama. Da, kada već spominjete te što mjesečno primaju 5-6 tisuća maraka, činjenica je da oni nisu mnogo radili na EU putu. Nemamo gotovo ništa od onih 5 čuvenih reformskih zakona koji su usvojeni još u kolovozu. Odluka Europskog vijeća je 21. 22. ožujka. Šta očekujete? Hoće li Bosna i Hercegovina otvoriti pregovore sa Europskom unijom? Što se tiče materijalnog zadovoljavanja zadataka koji su dobijeni od Europske komisije,
nema nikakvih pretpostavki da se tu išta specijalno dogodi. Ja sam međutim optimista i to ponavljam u zadnje vrijeme puno puta. Vjerujem da će Europska komisija dati zeleno svjetlo za pregovore Bosne i Hercegovine sa Europskom unijom, ne zbog specijalne ljubavi prema Bosni i Hercegovini, nego zbog svojih geopolitičkih interesa, kako bi onemogućili Moskvu da stavlja šapu, da tako kaže, na ovaj dio Europe. Hoću reći, što se mene tiče, vjerujem u zeleno svjetlo. U ostalom, i gospođa von der Leyen je tako neizravno rekla, čuj, dosta ste toga uradili. Trebate još ponešto uraditi do trećeg mjeseca. A mi svi koji ovdje živimo i svjedočimo tome, znamo da nije baš tako učinjeno. Hvala vam puno, gospodine Kukiću, na vašem vremenu i što ste govorili za Federalnu televiziju. Hvala Federalnoj televiziji. Ja sam emotivno vezan za tu kuću i računajte uvijek na mene. Hvala puno. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pažnji. Ostanite uz program Federalne televizije.